Dobar dan i dobro mi došli. Danas ćemo pripremati palačinke od banane. Palačinke su nešto što klinci doista jako vole, a u današnjoj varijanti koristit ću samo banane i jaja, dakle uopće neću koristiti brašno. Potreban je blender kako bi sastojke mogli dobro izmiješati, a za smjesu ću koristiti dvije banane koje je potrebno usitniti. One su fine, kremaste, slatke, osim toga obiluju složenim ugljikohidratima te vitaminom B6, kalijem i manganom. Kada sam usitnila banane, dodat ću jaja i tada je cijelu smjesu potrebno dobro izmiksati, u stvari da bude pjenaste strukture. I sada ću sve sastojke dobro izmiksati. Sad kad je smjesa gotova, potrebno je ugrijati malo ulja. Sad kad se ulje ogrijalo, smjesa je dosta gusta i pjenasta, samo ću lagano izlijevati. One će u stvari biti malo deblje, će malo podsjećati na one američke palačinke. Palačinkica je gotova, ja ću ju staviti na papir, nek se ona ipak malo odsjedi od suvišne masnoće i idem dalje. Palačinkice bez brašna i banana su gotove. One su u stvari vrlo lagane, ukusne i fine same po sebi, no ako baš volite slatko, evo predlažem da servirate uz njih recimo ovako džem od šumskog voća ili nekakav recimo namaz od lješnjaka. Palačinkice ću slagati jednu na drugu i dobit ćemo nešto kao mini torta, u stvari nešto vrlo slično američkim palačinkama. Varijanta s džemom je gotova i složit ću još varijantu sa namazom od lješnjaka. Samo ćemo preklopiti. Dragi moji, uživajte u laganim bezglutenskim palačinkama i vidimo se ponovno sljedeći vikend. Doviđenja!